Pozdrav ljudi, Bojan Glavašević i Filip Đekić, sudarili su se poprilično na temu prekida života. Ovo je vlog u kojem ja govorim o abortusu. Ostanite uz mene. Evo me ljudi, Bojan Glavašević je saborski zastupnik, nezavisni ja mislim, koji je dobro napoznat u našem društvu kao čovjek koji agitira, promiče prekid života. Dakle, on se zalaže kako je pravo svake žene da odluči prekinuti život u njoj u trenutku kada ona to poželi. Isto tako, u svom govoru prema svim onim svojim neistomišljenicima stvarno je difamistički raspoložen i nekada ja kad gledam te neke naše saborske zastupnike stvarno kažem, Bože dragi, pa zar ti ljudi ne znaju malo normalnije izreći svoje vlastite stavove, pa čak ako su i ti stavovi potpuno drugačiji od stavova koje ima ogromna većina ljudi u našem društvu. Prvo, gospodin Glavašević se zalaže za prekid života i evo, na koncu mislim da otprilike u tom smjeru ide i cijela njegova priča i neki projekti ljudi za koje on agitira, koji su financirani, dobro znamo, od LGBT cijele te ekipe, od gospodina Soroša i od svih tih ljudi koji nekako okružuju baš tu populaciju ljudi koji onda misle da imaju pravo na nešto i da njihovo pravo na nešto nadilazi pravo nerođenog djeteta da dođe na ovaj svijet. Zašto uopće ja reagiram? Pa reagiram prvenstveno zato jer je nedavno izašao negdje neki tekst i razmišljanje gdje je rečeno kako je gospodin Bojan Glavašević katolik. I stvarno ako malo izguglate, mislim da prije nekoliko godina u jednom intervjuu i direktno je prenio taj intervju i neki drugi portali, gospodin Glavašević je rekao kako je on Hrvat, katolik, kako je vjenčan u crkvi i kako je krstio svoju djecu. Ok, Bogu hvala, rekli bi na prvu i u tome nema ništa loše, no kada netko ko za sebe tvrdi da je katolik, a promiče abortus i prekid života, onda definitivno mi kao katolički teolozi trebamo tu podignuti svoj glas i upozoriti kako je to naprosto nepomirljivo. Kontradikcija in se je taj da netko kaže za sebe da je katolik i da je vjernik, a da je za prekid života. To je baš apsolutno nepomirljivo u svojoj biti. Pa sad da ne govorim na pamet, htio bih vam citirati dokumente Katoličke crkve koji govore o tome. Katekizam Katoličke crkve broj 2270 kaže: ljudski život mora biti cijenjen i štićen bez ograničenja od časa začeća. Ljudskom biću moraju od prvog časa postojanja biti priznata osobna prava, među kojima i nepovredivo pravo svakog nedužnog bića na život. Te već u sljedećem broju Katekizam Katoličke crkve ističe da je već od 1. stoljeća crkva isticala moralnu zloću svakog izazvanog pobačaja. Taj se nauk nije mijenjao, citiram, ostaje nepromjenjiv. Izravni pobačaj, što znači pobačaj koji je željen bilo kao cilj, bilo kao sredstvo, teško se protivi čudorednom zakonu. Ne ubi dijete pobačajem, niti ga pogubljuj nakon rođenja. Bog, gospodar života, povjeruje ljudima uzvišenu zadaću održavati život i tu dužnost moraju vršiti na način dostojan čovjeka. Stoga život, jednom začet, treba najbrižnije štititi. Pobačaj i čedomorstvo užasni su zločini, navodi Katekizam Katoličke crkve. Prenoseći nauk drugog Vatikanskog koncila, to jest pastoralne konstitucije Gaudium et Spes, ja bih vam samo ovdje pročitao još jedan kanon 1398 koji kaže: tko god sudjeluje u vršenju pobačaja upada, ako dođe do učinka, u izopćenje unaprijed izrečeno. Riječ je o kazni u koju se upada čim je kažnjivo djelo poučeno. I to je katolički nauk. Imate i u
300, ne samo 98. nego i u sljedećem onda kanonu i u kanonu 2272 koji govori o nepovredivosti života i o teškom počinjenom zločinu, nenadoknadivu štetu učinjenu ubijenom nevinom biću, njegovim roditeljima i cijelom društvu, Katekizam Katoličke crkve 2272. Pa imate u 2273 i tako dalje i tako dalje. Dakle, pobačaj isključuje iz crkve svakoga tko ne prihvaća crkveni nauk, kažu dokumenti crkve. Stoga, evo, samo sam htio malo razbistriti situaciju, ma naravno, ne sad samo to oko gospodina Bojana Glavaševića, nego oko onih ljudi koji su naši sugrađani, a koji možda iz nedovoljnog znanja drže kako mogu, evo, javno istupati i reći kako su oni katolici, kako su vjernici, a pritom agitiraju za prekid života. To je jednostavno nedopustivo i oni koji to u javnosti tvrde, koji su za prekid života, automatski s time sami sebe isključuju iz zajednice, iz crkve. No, dragi moji prijatelji i gledatelji, svi vi koji ste tu, koji okupljamo u svom dvorištu, ja mislim da ovdje ipak treba staviti onako baš malo odmaknuti sve to. Prekid života uopće nije pitanje nikakvih ideologija, ni lijevih, ni desnih, ni naprednih, ni nazadnih, ni oni koji imaju predivne zube i oni koji imaju popriličnih problema sa svojim zubima, ni oni koji imaju, ne znam, predivne frizure i onima koji uopće ne uređuju svoju kosu. Prekid života nije uopće pitanje oni koji su intelektualci par excellence i oni koji jedva završe osnovnu školu. Prekid života je najintimnije i najdublje pitanje cijelog čovječanstva koje sa sobom povlači niz konsekvenci, od ekonomskog pa do demografskog i do svakog drugog pitanja. Prekid života je strašan u svoj biti jer netko se uzima za pravo drugom malom živom biću reći ti hoćeš živjeti ili ti nećeš živjeti. Ja znam da možda neke političare, saborske zastupnike će jako živcirati, ali od Oriane Fallaci, Piera Pasolinija, Paola Pasolinija, mislim, evo, dotični je gej, komunist, talijanski redatelj, umjetnik koji otvoreno se zalaže protiv prekida života i govori koliko život vrijedi u sebi. Isto tako talijanska feministkinja poznata Fallaci se zalaže protiv prekida života. Zašto ti ljudi koji su, ajmo govoriti uvjetnim rječnikom, ne znam, ljevičari koji su s neke druge priče, zašto drugačijeg svjetonazora i pogleda na ovaj svijet kojima crkva apsolutno ništa ne znači, kako to da su oni tako protiv prekida života? Pa ja mislim da je to baš pitanje razboritosti i mislim da je to pitanje znanosti i mislim da je to pitanje najnezaštićenije, najnevinije je baš to malo biće začeto u majci sa jedinstvenim genetskim kodom, sa jedinstvenom svojom cijelom pričom koja je utkana u taj novi život. I doista, evo, važno je da razjasnimo situaciju, da bistrimo pojmove i da pozovemo sve naše političare, tako i saborske zastupnike, da se upoznaju sa kršćanstvom, sa katoličkim naukom, napose naravno oni koji se vole busati u svoje prsa da su takvi, evo, legitimno pravo je bilo koga, tako i gospodina Glavaševića, izreći što god želi, pa bila to, kao što vidimo, i jedna od povećih gluposti, no onda isto tako legitimno pravo je nas, katoličkih teologa, da bdijemo i da ljude upozorimo kako su ovdje ipak pobrkani poprilični broj tih lončića. Popriličan broj tih lončića. Evo ga, mislim da je to. Ne trebam ništa više dalje govoriti. Hvala vam svima vama koji ste tu uz mene, koji me pratite, koji ste se na koncu i pretplatili na ovaj kanal. Prešli smo 16.000, vas nekoliko tisuća svaki dan dolazi ovdje i puno hvala na tome.
ogroman trud ulažemo u ovaj kanal, u videa. Evo, moj prijatelj Mirko Beno, pozdrav. Pozdrav. I ja, svaki dan smo u tome 100% i puno nam znači, evo, kad god kliknete subscribe, kad se pretplatite na kanal, kada komentirate dolje u komentarima, kada nam lupite srce i kada ste stisli notification, zvonce tako da budete obavješteni sa svakim novim videom, uratkom. Pripremio sam vam brdo novih, vrlo zanimljivih podcasta i svašta nešto se trese iza brda, pa uskoro ćemo vidjeti je li to mali miš ili wow, tigar. Ostanite uz mene i obilje Božeg blagoslova svima.